Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Htio bih vam reći da je naš život toliko poseban i to zato jer smo stvoreni od Boga. Evo, ne samo da smo stvoreni, mi smo i ljubljeni od njega. Ne samo da smo ljubljeni, nego smo otkupljeni. Jednom riječju, mi nismo plod slučaja, mi smo stvoreni za vječnost. No nismo toga uvijek svjesni i nekada naše životne situacije uzimamo zdravo za gotovo, kao na primjer, evo, Bog mi mora pomoći u tome i u tome, to se podrazumijeva i slično. Sjećamo se u Ivanovom evanđelju kako su nakon čudesnog omnažanja kruha i riba mnogi tražili Isusa samo da im dalje čini čuda. Evo, zato je Isus jasan: ne tražite me jer ste vidjeli znaka, nego jer ste se nasitili kruha. Mnogi su željeli da Isus dalje nastavi činiti čuda, a govor o Bogu, o Božjemu kraljevstvu nije im bilo uopće važno. Evo, zato u našemu kršćanskom životu redovito dolaze razdoblja u kojem nam se čini da nam ne ide sve po planu ili kako bi to htjeli. Možda je neki problem u obitelji, možda je problem sa zdravljem, neki financijski problem, možda međuljudski odnosi, netko nas je razočarao ili oklevetao. I u takvim situacijama nije nam lako. Što učiniti? Slušajući učiteljstvo crkve, svece i njihova iskustva, ali Sveto pismo, važno je primijetiti jednu stvar. U 1. Petrovoj poslanici, evo čitamo, kaže: ponizite se dakle pod snažnom rukom Božjom, da vas uzvisi u pravo vrijeme. Svu svoju brigu povjerite njemu, jer se on brine za nas. Evo vidite, ovdje nalazimo izvrstan odgovor što učiniti kada stvari ne idu onako kako smo možda očekivali. Treba se poniziti. Evo, to ne znači gledati ljudskim mjerilima i shvaćanjima kada kažemo: gle kako su ovoga ponizili. Ovdje je zapravo suprotno. To znači otvoriti svoju nutrinu Bogu i reći: ma Bože, ne razumijem što mi se događa, ali znam da me ljubiš, znam da me nisi napustio, znam da sve izvodiš na dobro. Predajem se tebi. Uči me i pomogni mi da razumijem ono što mi nije jasno. Evo, upravo tako se dogodilo Izraelu kad je išao 40 godina kroz pustinju. Ako gledamo tu povijest izlaska iz Egipta i 40 godina lutanja u pustinju prije nego što su ušli u obećanu zemlju, to je bilo razdoblje gdje ih je Bog od osjećaja svemoći da su porazili Egipćane, prošli preko mora, da su svemoćni. Oni su zapravo krenuli na put pročišćenja pa i poniženja koje ih je oblikovalo u ponizan i predan narod. Evo, o tome nam jasno govori i knjiga Ponovljenoga zakona u 8. poglavlju, u kojemu zapravo Mojsije donosi kratki sažetak svih tih 40 godina. On kaže: sjećaj se svega puta kojim te je Bog tvoj vodio po pustinji ovih 40 godina. Da te ponizi, iskuša, da doznaš što ti je u srcu, hoćeš li držati zapovjedi njegove ili nećeš. I dalje nastavlja Mojsije: ponižavao te i glađu mori, a onda te je hranio manom za koju nisi znao ni ti ni tvoji oci. Da ti pokaže kako čovjek ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Zbog čega je sve to Bog učinio? Koja je bila svrha? Svrha je bila da ih oblikuje u ponizan i predan narod. No, znate, interesantna je ta tvrdoća nas ljudi. Evo, Izraelci su stalno mrmljali, optuživali su Mojsija da ih je odveo u propast, pa su bili žedni, pa su bili gladni, pa su se bunili.
onda napravili zlatno tele. Iskustvo Izraelaca je zapravo nama pouka da kada dođu teška vremena, da zapravo ne kukamo, da se ne žalimo. Nemojmo govoriti, Gospodine, ne postupaš prema meni pravedno, molim te, činim razna djela ljubavi, a gdje si ti? Evo, znate, kada shvatimo da je potrebno da budemo poniženi kako bi sačuvali Božja pravila, evo, tada počinje sve novo i drugačije. Sjećam se iskustva Domovinskog rata, kako smo se osjećali poniženi kao narod. Žele nas okupirati, a čitav svijet nas sprečava da se branimo. I situacija nekako izgledala beznatna i kao narod bili smo poniženi. I tada se je iz toga iskustva rodilo zajedništvo. Iz zajedništva se je utvrdila ljubav prema domovini i obitelji. A iz te ljubavi shvatili smo zapravo da ne smijemo mrziti. I kao narod uzeli smo svoje ruke krunice i počeli moliti. Tek iz pada nastaje pobjeda. Evo, zamislimo malo taj kršćanski paradoks. Tek kada nam ne ide po planu, kada nam se čini da Bog ne odgovara na naše molitve, evo, to nas potiče da kažemo: Gospodine, pokaži mi gdje sam pogriješio, što trebam znati da to popravim. Uči me, želim te poslušati. I tada dolazi do velikih promjena. Evo, sa govorom o našemu poniženju povezan je još jedan trenutak, a to je, evo, čekanje, znati čekati. U prvoj knjizi Solunjanima čitamo: oni sami o nama pripovjedaju kako dođosmo k vama, kako se od idola obratiste k Bogu, da biste služili Bogu živome, istinskome, i iščekivali s nebesa Sina njegova, koji uskrisi Isusa od mrtvih, koji nas izbavlja od gnjeva što dolazi. Od čega se sastoji naš kršćanski život? Od služenja Bogu. Evo, to možemo razumjeti i prihvatiti, ali gledajmo što imamo dalje. Iščekivanje Sina Božjega. Bog svaki dan nam dolazi, ali doći će i na kraju života i na kraju vremena. Dakle, pozvani smo služiti i čekati. Evo, a mi čekamo jer vjerujemo Bogu. A to pokazujemo osluškujući njegovu riječ sakramentalnim životom. Vjerujemo Bogu služeći crkvi i onome što nam govori učiteljstvo crkve. Vjerujemo Bogu zato jer razumijemo da je kršćanstvo biti poput Isusa, ljubav za bližnjega. Vjerovati također znači priznati i našu ovisnost, to jest povezanost sa Bogom. Iščekivanje je dio naše duhovnosti, ono izražaj naše vjere da će Bog učiniti kada je najbolje za nas. Znate, ne mogu naše molitve biti određivanje Bogu vremenskih okvira. To je krivo. I to zapravo znade dovesti do razočarenja, jer nije kako ja želim ili planiram. Možda bi netko prihvatio kompromis da iščekuje ako mu se kaže treba čekati 3 mjeseca, pa eto, izdržat će. No ako Bog to ne kaže, ne znamo da li će to biti 3 mjeseca, 3 godine ili 30 godina. Ovdje se upravo radi o svetoj strpljivosti. Kada se gradi neki most preko ogromne provalije, postoje znakovi koji govore da se ne ide po toj cesti jer se može pasti u provaliju. Također piše da će radovi trajati jedno vrijeme. I kada će most biti najkvalitetnije izgrađen, tada će se moći prelaziti preko njega. A znate, i za naš kršćanski život je isto tako. Ako bi sve išlo kao na traci, zavladao bi duhovni totalitarizam i bilo bi nam da nam Bog treba samo radi ispunjavanja želja, a ne zato jer ga ljubimo. Evo, tako je bilo i kod umnažanja kruha što smo već spomenuli. Njima nije bilo do Isusa, njegove poruke, nego da im Isus služi
i da im daje neprestano kruha za jesti. Jedna od važnih oznaka je da smo otvoreni za Boga i da se želimo prepustiti njegovom vodstvu, jest da nas naša situacija ne uznemirava. Možda nam je teško, možda se borimo i ne zbunjuje našu dušu, ma koliko god bio veliki problem. Na takav način imamo mir, zadovoljstvo i spokoj. U mukama Bog daje milost da se ne zatvaramo u sebe, nego da postajemo još više društveniji, spremni biti za bližnjega i druge u potrebi. No kod đavolske napasti je baš obrnuto. Đavo želi da budemo što dalje od drugih, od društva, od pomaganja bližnjih, a opravdanje je pa imam ja svoje muke. Evo vidite kako nas tu đavao želi prevariti. Možda vam mogu ocrtati sve to iz osobnog iskustva. Znate, kao dječak ja sam već razmišljao puno o duhovnom pozivu i sjećam se da sam na kraju osnovne škole želio ići u sjemenište. I tada je moj dragi rođak, koji je bio Franjevac, razgovarao sa mnom i rekao mi je: Antonio, bolje završi srednju školu, ako te Bog zove u svećeništvo, nije nikada kasno. Evo, znam da sam ga nevoljko poslušao, ali svoga rođaka sam neizmjerno volio i cijenio svaku njegovu riječ, te sam zato upisao srednju medicinsku školu. Evo što da vam kažem, tu je došla do izražaja ta sveta strpljivost. To je bilo najmilosnije razdoblje u mome životu prije konačnog odabira duhovnog poziva. Razmišljao sam ja i o pozivu, išao sam na razne duhovne vježbe, na duhovne obnove, ali sam na praksi u bolnicama doživio tolika milosna iskustva sa bolesnima i umirućima. Evo, vidio sam koliko bih izgubio milosnih trenutaka da sam otišao u sjemenište nakon osnovne škole. Iskustvo služenja drugima, ali i slušanja Božjega glasa preko mojega rođaka dovelo me do te punine vremena, to jest odlaska na put svećeničkog poziva. I znate, tu je taj odgovor. Iščekivati puninu vremena za svoj život i za svoje životne situacije. Tu se prepoznaje ta povezanost ovisnosti, ali također predanja i milosti po kojima Bog blagoslivlja naše živote. Kad vidimo Božje djelovanje u kontekstu svega što smo govorili, to nam pomaže da izbjegnemo samo promociju, samo pohvalu. To ne znači da ne možemo reći što je učinjeno. Treba svjedočiti, ali govoreći Bog je učinio preko mene. Iskustvo poniženja, iščekivanja, predanja uči nas umjerenosti. Sve što jesmo Božji je dar, Božja smo stvorenja i On zna kako nas i kada usmjeravati. Uvijek mi je toliko posebno iskustvo one javne grešnice koja dolazi k Isusu. Ona je shvatila ispraznost svoga života, pognula se, priznala je svoju nemoć i iščekivala je Božju utjehu. Nije ju sram. Mogla je reći što ću se ponižavati tražeći Isusa pred tolikim ljudima. I to što se pred drugima ponizila, time je polako sve više i više u svojoj nutrini ova žena ozdravljala. I kada je došla pred Isusa, Isus je stao na njezinu stranu i on se očitovao kao njezin prijatelj. Ona je iskusila Isusovu ljubav i prijateljstvo. I on ju prihvaća i zato spasenje dolazi u njezin život. Dolazi spasenje preko njezinoga poniženja koju vodi u poniznost, iščekivanje i predanje. Evo, dragi gledatelji Laudato televizije, evo na kraju htio bih nas sve podsjetiti. Ne bojmo se ako doživimo taj trenutak poniženja. Ne bojmo se ako nam se čini da predugo neke stvari i promjene čekamo u svome životu. Ne zaboravimo da Bog sve vodi. Ta sveta strpljivost je veoma važna za naš život. Ona donosi tolike plodove i uči nas da budemo potpuno predani Bogu. Neka vas sve prati
Božji blagoslov. Hvaljen Isus i Marija.